Ekipa, hitne vijesti ovdje na kanalu. Situacija u Hajduku Split se zahuktava i navijači nisu nimalo sretni. I gledajte, ono što je Gattuso odlučio napraviti s našom ekipom pogađa baš sve. Ako mislite da je igra malo usporena, pripremite se jer ćemo vam ispričati sve što se krije iza ove priče. Zato se smjestite jer će vas ovaj video iznenaditi. Gledajte, ne možemo poreći da je Gattuso donio stabilnost koju nismo vidjeli već dugo u sredini terena Hajduka. S Rakitićem i Krovinovićem koji kontroliraju igru, obrana je praktički neprobojna. Problem je što navijači očekuju više, zar ne? Uostalom, tko ne bi htio vidjeti ekipu koja napada, zabija golove i priređuje spektakl. Ali izgleda da Gattuso više voli igrati oprezno nazad i to počinje smetati mnogima. I ono što najviše iznenađuje je to što, čak i pod pritiskom navijača, naš talijanski trener i dalje inzistira na ovom konzervativnijem stilu, koji daje prednost sigurnosti u sredini terena. Nije čudo što Rakitić ostaje u pozadini, majstorski distribuira loptu, ali se rijetko usudi naprijed. A Krovinović, taj koji ima toliko potencijala, izgleda kao da igra sa zategnutom ručnom kočnicom. Znamo da može biti puno ofenzivniji, ali gdje su te prilike za gol? Sada navijači oštro kritiziraju, znate. Ekipi treba vidjeti kako Krovinović više riskira, kako šutira iz daljine, kako pravi oštrije poteze, kao što je to radio kad je tek došao u Hajduk. No izgleda da Gattuso toliko vjeruje u tu defenzivnu sigurnost da mu se ne da mijenjati stil. Poanta je osigurati rezultat, a ne nužno spektakl. Ali koliko dugo će navijači to još tolerirati? Ono što dodatno zagrijava situaciju su nadolazeće utakmice koje bi mogle biti ključne. Ako Hajduk ne počne pokazivati više hrabrosti u napadu protiv ekipa poput Lokomotive i Varaždina, taj će se pritisak samo povećati. Gattuso je na pravoj liniji između obrambene solidnosti i želje navijača za više golova. Hoće li promijeniti taktiku ili će nastaviti igrati na sigurno? Zato ekipa, pratite nas jer sljedećih nekoliko tjedana bit će ključni. A ako želite znati kako će se ova priča razviti, obavezno se pretplatite na kanal i uključite zvonce. Pratit ćemo sve detalje i donijeti vam najnovije vruće informacije. Nemojte propustiti, vidimo se u sljedećem videu.